U nastavku emisije bavimo se slučajem Fortenova. Sutra je ponovno potencijalno veliki dan u raspletu borbe za kontrolu nad kompanijom. Borbe koja pak prethodi dodatnim izazovima koji u ovoj godini čekaju tvrtku koja je nastala kao posljedica primjene notornog Lex Agrokora nakon kolapsa Todorićevog carstva. Onome što se sutra možda dogodi, a možda i ne, ali i onome što nakon toga čeka kompaniju, razgovaramo sa financijskim analitičarem Hrvojem Japunčićem koji nam se upravo pridružio. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vašim gledateljicama, gledateljima. Ja ću najprije za početak uvesti malo gledatelje, odnosno podsjetiti ih na ključne fakte koje moraju znati kako bi mogli pratiti naš razgovor. Najprije podsjetnik na početnu situaciju u kompaniji uoči ove serije pokušaja osnivanja, odnosno sazivanja skupštine. Sberbank, najveći pojedinačni sa 43%, nakon toga Pao Vujnovac kao domaći sa 29% i 28% ostali u ovom trenutku ipak suvlasnici koji u slučaju Fortenova stoje u pozadini. Ekipa oko Pave Vujnovca željela je u listopadu ove godine, odnosno još u kolovozu prvi puta, onda i u listopadu, prije kraja roka nakon kojeg su stupale sankcije na snagu, isplatiti Sberbank za 500 milijuna eura. Željeli su to odraditi uz pomoć mirovinaca i ono što je vrlo važno, željeli su promijeniti pravila odlučivanja po pravilima koje oni su tada već predlagali. Većina je značila 70% imaoca udjela u Fortenovi. Pitanje je li Pao Vujnovac još uvijek na 29 ili je uspio prebaciti 30? Jasno je da ovakva definicija znači neupitnu kontrolu Vujnovčevu nad bilo kakvim zbivanjima u Fortenova grupi. Protiv toga je krenuo tada još Sberbank koji se obratio nizozemskom sudu. Nizozemci su na neko vrijeme blokirali ovakva odlučivanja bez Sberbanka, odnosno rekli su da do 31.12. Sberbank mora imati pravo odlučivati o svemu što se tiče njegove sudbine kao suvlasnika u budućnosti jednog dana kad sankcije eventualno prođu. Međuvremenu su se okolnosti onda i promijenile. Propao je ulazak mirovinaca, više je postalo bespredmetno raspravljati o isplati Sberbanka, uz ostalo zato što je u priču ušao i Sheik Al-Kedbi, Saif Al-Kedbi, investitor iz Dubaja, koji je prema tvrdnjama i dokumentaciji koju nudi preuzeo na 43% udjela. On se i sada protivi skupštini koja je sazvana za sutra, muči ga ovo pravilo, kaže Al-Kedbi u svojem priopćenju da je riječ o pokušaju uzurpacije prava upravljanja kompanije od nekoga koji ima samo 29% i traži od komore gospodarske nizozemske da sutrašnju skupštinu blokira. Hoće li tome uspjeti ili ne, znaćemo nažalost ili naprosto tako je mora biti tek sutra. Gospodine Japunčić, u ovom trenutku koliko vama djeluje snažno pozicija Vujnovca, pozicija Al-Kedbija? Pa gledajte, osobnog sam mišljenja da evo ovaj potencijalni novi, odnosno novi investitor sada aktivno radi na zaštiti svojih vlasničkih prava, smatrajući da transakciju koja je u ovih posljednjih nekoliko mjeseci, odnosno sa onim datumom 31.10. pa nadalje, da je obavljena ipak uz uzance koje su bile i mogućnosti koje su bile glede direktiva sankcijskih prava ili ograničenja. I u tom kontekstu mislim da, a i prema javno dostupnim informacijama, da on i dalje aktivno u recentnom vremenu radi na tome da sutrašnja skupština kao takva ili se odgodi ili kao takva da odluke, ako i budu donešene, da će biti osporavane. Upravo iz pogleda svog zaštite svojih vlasničkih, odnosno i pogleda na buduće poslovanje. S druge strane, ako gledamo nekako za očekivati ili razumjeti je da gospodin Vujnovac, odnosno svoj vlasnički segment gleda u kontekstu ukupnosti situacije trenutne vlasnički i sankcijskih prava i intencija koja je prisutna ne samo u smislu sutrašnje skupštine nego i ovih nekoliko proteklih mjeseci je bila ta da se u stvari donesu određene odluke koje bi na neki način možda omogućile i određena prava i mogućnosti koja su i iznad samog elokventnog postotnog vlasništva kojeg ima u samoj cijeloj Fortenova grupi.
Kada je Sberbank, to je dosta govori o tome koliko je ipak Europa šarolika, čini mi se, po pitanju sankcija. Kada se Sberbank usprotivio prvi puta ovakvome dnevnom redu, onda je nizozemski sud rekao da je po njegovom mišljenju potrebno dozvoliti Sberbanku da glasa o takvim točkama dnevnog reda. Međutim, onda u konačnici, dakle, nakon što se Vujnovac žalio, viša instanca zaključuje da to nije tako. Dok takvo loptanje traje, što može poći po zlu u samoj kompaniji, ako to tako mogu reći? Pa, što se tiče samih sankcijskih uvjeta i tako dalje, znamo da procedura donošenja istih polazi pojednostaviću priči. Znači, Europska komisija kao takva daje glavne smjernice tako da kažem okvire, a nakon toga pravne službe Europske komisije sve skupa pripremaju sa proširenim segmentima ukupnog pravnog pogleda koje se onda objavljuje u, tako da kažem, narodnim novinama Europske zajednice. Ali suština toga je da se zemlja u kojoj se nalazi pojedini entitet, a u ovom konkretnom slučaju govorimo o zakladi koja je u Kraljevini Nizozemskoj, dakle Nizozemska je ta koja onda na neki način sa svojim nizozemskim pravom radi na provedbi, odnosno tumačenju samih tih općih okvira. Ukoliko naravno zainteresirane strane kao takve su suglasne ili nesuglasne, održavaju se rasprave i pokreću pravni elementi unutar Kraljevine Nizozemske, a s druge strane, ako onaj tko će biti nezadovoljan, on će moći ili će onaj tko je nezadovoljan radi procese opet vraća na segmente prava Europske komisije. To je što se tiče nekog općeg okvira načina djelovanja, s time da činjenica je da bez obzira što su sankcije u odnosu na Rusku federaciju krenule sa 2014. da smo bili svjedoci od trenutka agresije da su paketi neprestano novih sankcijskih paketi donošeni i u tom kontekstu relativno je malo, odnosno vrlo je malo, pogotovo u ovom jednom konkretnom gospodarskom smislu slučajeva gdje imate tako da kažemo ovakve situacije kao što imamo kod grupe Fortenova. Opet ćete mi možda upravo na ovaj način odgovoriti na sljedeće pitanje, ali je li začuđujuće da Alkedbi još nije uspio proći onu proceduru KIC, odnosno da po dostupnim informacijama još uvijek nije podastro dokumentaciju koja bi, čini se, upravo u Nizozemskoj bila prihvatljiva na način da se verificira njegovo vlasništvo? Pa gledajte, što se tiče Kraljevine Nizozemske, osobno smatram da je gospodin, odnosno sa svojim odvjetničkim društvima, podastrao sve potrebne dokumentacije, jer kažem, osnovno polazište i prema javno dostupnim informacijama informacija je bila tada je transakcija kao takva završena sa 31.10., odrađena 31.10. I u tom kontekstu taj vremenski slijed, kažem, možda i proizlazi upravo iz toga što, velim, sankcijski paket broj 8 donešen u 7. mjesecu, ukupnost jednostavno nekog pravnog viđenja nije na mnogim slučajevima još evidentiran unutar Europske zajednice, odnosno Kraljevine Nizozemske, pa tu možda postoji određeno vrijeme. S druge strane, utvrđivanje identiteta okvira transakcije zahtjeva ne samo korelaciju između suda u Kraljevini Nizozemskoj, odnosno i upravitelja zaklade, u konkretnom slučaju i same kompanije i tako dalje, znači više tu sudionika koji na neki način diktiraju tempo, ajmo tako to reći. Ne? U međuvremenu, međutim, mi smo čuli iz službenih, neslužbenih izvora u hrvatskim medijima da Vujnovac i njegovi partneri smatraju da je dvojbena dokumentacija iz Rusije, da je dvojbeno tko je potpisivo, što je potpisivo, redoslijed i tako dalje. Međutim, u međuvremenu je došlo do jednog velikog dodatnog momenta. To je da SB Card, a riječ je o kompaniji koja je de facto nositelj tih dionica i Alkedbi je kupio taj SBK, kao takva završila pod sankcijama. Koliko to može utjecati na, govorimo o pokušaju Alkedbija da aktivno konzumira svoje vlasništvo. Čini mi se da je to pravilno formulirano pitanje, ne je li on vlasnik SB karte ili ne, to je sekundarno, nego da li SB kartu o vlasništvo se može ili ne konzumirati. Pa gledajte, mora se možda poći onaj korak unazad pa u stvari uvidjeti zašto je uopće taj entitet istavljen, jer prema onom priopćenju, odnosno javno dostupnim informacijama, da li je tu bila upitnost izvora financiranja, da li je tu bilo
upitnost da li se ta promjena vlasništva evidentirala trenutno tada samo u Ruskoj federaciji. To su okviri koji, kažem, koji daju neku širinu trenutne upitnosti priznavanja stjecanja vlasništva, a posljedično tome i ostvarivanja svih prava. Kratko ću se vratiti na ono vaše pitanje što ono što slijedi u stvari. To je onaj najbitniji segment od svega. Ono što iz mog osobnog pogleda je ta da je situacija vrlo tako da kažem neugodna, odnosno vrlo teška za kompletnu grupaciju, jer činjenica je da imamo nekoliko osnovnih problema koje su evidentirane i u revizorskim izvještaju već za 2021. bit će i za 2022. Dakle, imamo problematiku neisplate kamata po sadašnjem glavnom velikom paketu financiranja koje na kraju krajeva sad i dospio u 9. mjesecu ove godine. I to je već po osim nekim osobnim izračunima preko 200 milijuna eura kao takvim. S druge strane, imamo situaciju isto tako nerješavanja isplate graničnog duga kao takvoga u odnosu na ono što je bilo segment nagodbe. S treće strane, ima tu još, kažem, velikih problema direktnih što proizlaze iz segmenta financijskih i ekonomskih uvjeta. Može li se dogoditi da onda kompanija potone dok suvlasnici ratuju pred nizozemskim sudovima i nizozemskim komorama? Znate što ću reći. Osobno sam mišljenja da u stvari kompanija na mogućnosti, da kažem, defaulta u smislu jednog maila od strane nositelja sadašnjih obveznica iz jednostavnog razloga što svi oni uvjeti terms and conditions koji su vezani uz izdavanje obveznica se ne zadovoljavaju. Tako da... Malo samo da prevedemo gledateljima koji nisu bliski. Na korak do de facto bankrota ako imatelji obveznica izraze nezadovoljstvo. U svakom slučaju, znači... Mislim, dobro prevo. Da, upravo tako, jer, kažem, evidentirano je i to su dostupni podaci da jednostavno kompanija, nažalost, nije imala tih financijskih kapaciteta plaćati obveze po tim izdanim obveznicama. To su sad veliki kamatni iznosi i u tom kontekstu, kažem, vlasnici mogu, tih obveznica mogu, bez obzira što su organizatori bile dvije najveće bile dvije kompanije, HPS iz Amerike i VTB, ali kažem, to je jedan od segmenata. A tu imamo sa strane, imamo još i dodatnih problematika koje mislim da vrijedi spomenuti. Dakle, naravno, sad u prvom kvartalu ove godine očekuje se i prvo nepravomoćno rješenje slučaja Adria Case u Washingtonu, tužbe gospodina Todorića, koja nije direktno sad povezana u smislu da bi kompanija možda u nekom slučaju bila izložena da se vrati, ali pitanje neke odštete ili načina zadovoljenja u slučaju da bude zadovoljen tužbeni zahtjev. Tako da ima nekoliko strateških problema koje već danas jako remete i mislim da bi za samu kompaniju koja je isto tako, što vrijedi iskazati, imala u protekle dvije godine u poslovnom smislu, iz mog osobnog profesionalnog pogleda, nažalost situaciju da smo bili svjedoci gubljenja tržišnih udjela, da ukupno poslovanje nije bilo toliko, tako da kažem, profita bilo efikasno i tako dalje, stvara okolnosti upitnosti kvalitete opstojnosti grupe u budućnosti. Prvi rezultat, dakle, Lex Agrokora bio je vrlo kontroverzan nastanak ove kompanije u sjeni afere Borg, a onda bi kao posljedica, druga je bila posljedica da smo dobili kompaniju u većinski de facto ruskom vlasništvu, a sada bi sljedeći rasplet potencijalno mogao biti da ta kompanija ponovno završi u problemima. Da, upravo tako. Mislim, u tom kontekstu mišljenja sam da bi najkvalitetnije, naravno, najbolje, najkvalitetnije rješenje za samu kompaniju, a posljedično i za Republiku Hrvatsku, jer govorimo ipak o biznisima koji se dotiču onih, tako da kažem, industrijskih grana za kojima postoji potreba kupaca, potrošača, neovisno od ekonomskim trendovima, da se uspostavi dijalog, da se uspostavi razgovor, dogovor između dvije postojećih sadašnjih najvećih dioničara i da se prema tome onda u stvari gleda kako osigurati ne samo potrebe refinanciranja ove godine, nego možemo govoriti naravno i o investicijskom segmentu koji je bio izuzetno nizak u posljednjih nekoliko godina i vraćanju u stvari kvalitete poslovanja ukupnosti za sljedeće vrijeme, za srednjoročno razdoblje. Ne? I za sam kraj u širem smislu, pozicija gospodina Vujnovca u cijelom hrvatskom gospodarstvu, oporba je prozivala Plenkovića u Saboru da je dozvolio da nastane njegov Todorić. To je jedna od zastupnica upotrijebila kao formulaciju.
Je li gospodin Todorić sada i na putu da bude vrlo sličnoj, gospodin Vujnovac na putu da bude u sličnoj poziciji kao i Todorić, s jedne strane velik, brojne kompanije i tako dalje, s druge strane i brojni problemi koji onda moraju opterećivati cijelu zemlju? Pa prema onome što smo bili svjedoci u posljednje nekoliko mjeseci, gospodin Vujnovac je bio izražavao želju i namjeru da ostvari svoj suvlasnički udio na neki način što prije bude moguće, da ustvari da kao takav pokuša prodati u sklopu inicijalne javne ponude. Dakle, tu govorimo o, ako gledamo iz subjektivnog pogleda, govorimo o pogledu jednog investitora koji nije zainteresiran toliko da ta grupa ne samo opstane, nego da se raste i razvija u budućem vremenu i da onda ustvari kroz nekoliko godina ili nekom dužem vremenskom razdoblju ustvari upravo i kroz javnu ponudu, ali i kroz sam biznis ko biznis ostvari značajno povećanje vrijednosti. Prema onome što smo bili svjedoci, prema onome što je bilo javno publicirano, gospodin Vujnovac je suvlasnički udio, razmišljanje suvlasničkog udjela gledao na to da bi kroz otprilike već godinu i pol dana nakon, znači, završetka refinanciranja, da bi ustvari pokušao ići, težiti da grupa ide na inicijalnu javnu ponudu i da se ta svoj suvlasnički udio proda kao takav. Znači, tu je ta razdioba između pogleda. Gospodin Todorić je ipak, ako gledamo u onom cjelokupnom vremenu, uvijek težio da grupa neprestano raste, razvija se, nažalost otišao je u preveliki broj sektora, preveliki broj industrijskih grana, tako da u tom kontekstu ipak postoji jedna razlika pogleda, ajmo reći, na neki način cijele grupacije. 2023. vrlo izazovna za Fortenova grupu. Prvi izazovni datum je sutrašnji dan, sutra u Amsterdamu, s jedne strane, dakle, na poziv upravnog odbora i investitora predvođenih Vujnovcem. Pokušava se održati skupština koja bi trebala promijeniti pravila igre. Alkedbi pak sa svoje strane preko pravnih zastupnika pokušava osporiti pred komorom u Amsterdamu održavanje te skupštine. Izvještavat ćemo vas i sutra o svim detaljima. Puno hvala. Hvala vama na pozivu.